Priča o Hrvatskom kulturno-umjetničkom društvu Željezničar Osijek počela je davne 1925. godine. U društvu djeluju tri folklorne sekcije, tamburaški orkestar te mješoviti i ženski vokalni sastav. Posljednje dvije pandemijske godine otežale su rad mnogih kulturno-umjetničkih društava, ali Osječki Željo uspio je održati kontinuitet. Nastojali smo da ih aktiviramo i uspjeli smo ove godine, imali smo nekoliko manjih nastupa. Oni su zbog toga sretni, vidjeli ste sad kad su pjevali da je to mladost. Imamo i jedno 180 članova, sad malo imamo manje s obzirom na koronu, ali u principu još uvijek imamo dovoljan broj da možemo dobro funkcionirati. Tradicionalna kruna godine Kuda Željezničar inače je veliki koncert koji se održava u Hrvatskom narodnom kazalištu. No s obzirom na epidemiološke mjere, on se prošle godine preselio u samo sjedište udruge Dom Željezničara, a održan je pod imenom Naša rega kao poklon Osijeku za Dan grada. Također valja podsjetiti kako je društvo Željezničar prije nekoliko dana uspio ostvariti veliki europski projekt otvorenjem pokretnog etnološkog muzeja tradicijske baštine u kojemu se može vidjeti sva raskoš i bogatstvo slavonskih i baranjskih narodnih nošnji. Ovaj muzej rezultat je dvogodišnjeg rada, a s obzirom na to da je mobilan, moći će se prezentirati i diljem Lijepe naše. A već i za početak ove godine društvo Željezničar u najavi ima veliki nastup. Jedan godišnji koncert koji ćemo, odnosno više nije godišnji, ovaj bio naš godišnji, ali jedan koncert koji ćemo pokloniti gradu, ovako, nazvali smo ga Gradu sa ljubavlju, tako nešto kao ono u James Bond filmu. Da. Šalim se, bit će jedan krasan koncert. Koncert Gradu s ljubavlju kulturno-umjetničkog društva Željezničar Osijek održat će se 15. siječnja u Hrvatskom narodnom kazalištu Osijek.